od Andrea Bretona Na putu San Romano. Poezija se čini u postelj kao i ljubav, razbacane ponjave postaju uzora stvari. Poezija se čini u šumi, ona ima prostor koji joj je potreban. Ne ovaj, nego onaj drugi koji uvjetuju jastrebovo oko, rosa na preslici, sjećanje na ovlaženu bocu traminca na srebrnoj plitici, visoka šipka turmalina na moru i put misaone pustolovine koji se okomito uspinje, ako samo malo zastaneš, odmah zaraste u šikarje. Trublje nisu za nju. Nezgodno je ostaviti vrata otvorena ili pozvati svjedoke. Jata riba, živice sa sjenicama, tračnice na ulazu u veliki kolodvor, zrcaljenje dviju obala, brazde u kruhu, mjehurići u potoku, dani u kalendaru, bljuzgavica. Akt ljubavi i akt poezije nisu spojivi sa čitanjem novina na glas. Smisao zrake sunca, modro svjetlucanje što vezuje udarce drvosječine sjekire, uzica dječjeg zmaja u obliku srca ili vrše, ravnomjerno mahanje dabrova repa, brzina munje, slab slatkiša s vrha starih stepenica, lavina, soba čarolija, ne gospodo, nije 8. soba, ne bunilo pune sobe u nedjelju navečer, plesne figure otplesane u prozirnome iznad močvara, omeđivanje ženskog tijela na zidu, bacanje noževa, svijetli kolutovi dima, uvojci tvoje kose, krivulja spužve sa Filipina, zmijasta uzica koraljnih crna, ulaženje bršljana u ruševine, ona ima mnogo vremena pred sobom. Poetski je zagrljaj kao tjelesni zagrljaj, dok traje, zaklanja svaki pogled na blijedu svijeta.